Dobrodošli ljudi, ovdje Ian Gamer 2007. Danas ćemo snimati moja predviđanja za europsko prvenstvo u rukometno europsko prvenstvo, bio je 18. u Hrvatskoj. Idemo dalje. Znači, prva skupina to je Hrvatska, Island, Srbija i Švedska. Tu bi rezultat trebao biti, znači, da je prva Hrvatska, četvrti Island, treća Srbija i druga Švedska. Onda u prvom kolu bi Hrvatska pobijedila Island, a Srbija izgubila od Švedske. U drugom kolu, samo malo ljudi, malo mi ljudi, ovo nastavljamo, malo mi zvala. Onda idemo dalje. U drugom kolu bi Hrvatska trebala odigrati nerešeno protiv Srbije, a Švedska dobiti protiv Islanda. Onda u trećem kolu bi Hrvatska trebala dobiti Švedsku, a Srbija pobijediti Srbija odigrati nerješeno protiv Islanda. Onda u prvom kolu bi Hrvatska trebala pobijediti plus 4 protiv Islanda, a Švedska plus 5 protiv Srbije. Ovdje je nerješeno protiv Srbije Hrvatska odigrati, a Švedska pobijediti protiv Islanda 3 gola razlike. Dalje, i u zadnjem kolu bi Hrvatska trebala plus 2 sa 2 gola razlike pobijediti protiv Švedske, a Srbija odigrati Srbija odigrati nerješeno. Onda idemo u drugu skupinu, to je Austrija, Bjelorusija, Francuska i Norveška. Tu bi bile stvari jasne. Prva Francuska, druga Norveška, treća Bjelorusija i četvrta Austrija. U prvom kolu bi Austrija i Bjelorusija trebali odigrati nerješeno, a u drugoj utakmici bi Francuska trebala pobijediti sa plus 6 gola razlikom protiv Norveške. Onda Austrija protiv Francuske u drugom kolu bi trebala izgubiti, a Francuska bi tad pobijela sa plus 4. A Bjelorusija bi protiv Norveške izgubila, Norveška bi pobijela plus 3. U zadnjem kolu bi Bjelorusija igrala protiv Francuske. To bi završilo plus 4 za Francusku, a Norveška protiv Austrije bi završila plus 5 za Norvešku. Onda zbog bolje gola razlike bi prošla Bjelorusija. Idemo u treću skupinu. To je Njemačka, Makedonija, Crna Gora i Slovenija. Znači, Njemačka bi trebala biti prva, druga bi trebala biti Slovenija, treća Crna Gora i četvrta Makedonija. Da, svake tri momčadi prolazi iz jedne skupine, onda idu u malo veće skupine. Znači, Njemačka bi u prvom kolu trebala pobijediti Makedoniju sa plus 6, a Slovenija sa plus 3 pobijediti Crnu Goru. U drugom kolu bi Njemačka trebala pobijediti Crnu Goru sa plus 7, a Makedonija protiv Slovenije da Slovenija pobijedi plus 4. U zadnjem kolu bi Njemačka pobijediti Sloveniju sa plus 4, a Crna Gora pobijediti Makedoniju sa plus 2. Idemo... Šta se događa? Ovdje u zadnju skupinu gdje su Češka, Španjolska, Danska i Mađarska. Znači, trebalo bi to ovako završiti. Prva bi bila Španjolska, druga bi bila Danska, treća Mađarska i četvrta Češka. Znači, u prvome kolu bi
Španjolska pobijela Češku sa 7 golova razlike, sa plus 7. A Danska bi pobijela Mađarsku sa plus 2. U drugom kolu bi Češka izgubila od Danske. Danska bi pobijela plus 3. A Njemačka bi, ne, Španjolska bi protiv Mađarske odigrala plus 5. Bi pobijedila Španjolska. I u zadnjem kolu bi Češka izgubila plus 2 od Mađarske. Ta Mađarska bi pobijedila plus 2. A Španjolska bi pobijedila Dansku sa plus 4. I evo još zadnje. Pobjednik po meni bi bila Francuska. Drugo mjesto bi bila Španjolska. Treće mjesto Njemačka i četvrto mjesto Hrvatska. To će se prvenstvo završiti u prvom mjesecu, tako da u prvom mjesecu će izaći klip koliko smo uspjeli pobijeti. Nadam se da vam se svidio film klip. To su bila moja očekivanja za Europsko prvenstvo 2018. u Hrvatskoj u rukometu. Bok ljudi. Da, bok.